الحمد لله رب العالمين والصلاة وسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي دويس اسفق على لبريبا شرم الله سبحانه وتعالى سلامت ميري سلامنا الله بسانيكا Allahu minjenika Muhammed Ali salatu wa sallam njegovu časnu porodcu, uzor te ashave i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažna braću i poštovani sestre, uvaženi gledatelji, evo nas u još jednoj emisiji u kojoj se družimo sa vašim pitanjima i vašim dilemama. Ovo je naša 75. emisija. Po ko zna koji put ponavljamo, da je doista mnogo, ali baš mnogo e-mailova koji stižu na našu adresu, ne samo desetine i ne stotine, pa čak i hiljade e-mailova stižu na naš e-mail adresu, tako da je nemoguće da svima odgovorimo, kako zbog mnoštva pitanja, tako i zbog težini određenih pitanja, tako da unaprijed tražimo halala od svih onih kojima ne odgovorimo na njihovo pitanje. Prvo pitanje, kada obavljam namaz, imam kućnog ljubimca papagaja koji se ne odvaja od mene dok klanjam bude mi na ramenu ili ispred mene hoda pa me zanima kvari li to moj namaz pitanje je znači da li prolazak životinje ispred čovjeka kvari čovjeku namaz. Tačno je da prolazak spomenute životinje papagaja ne kvari čovjeku ne kvari čovjeku namaz s tim što je zabilježen nad isma je u nad hadisima da Allah poslanik jedne prilike klanjao, pa ispred njega e, janje tijelo da prođe, pa ga je Allah poslanik pritisnuo za zid do te mjeri je da se ono vratilo nazad. Pa na osnovu toga islamski činjaci su kazali da je pohvalno da čovjek ako klanja prema nečemu, tako sutra, i bez obzira da li se radilo, ako se radi o čovjeku, čovjek će ga rukom zaustaviti, ako se radi o životinji, znači spriječit će da prođe ispred njega, ne da to kvari namaz, ali znači kako to ne bi umanjivalo njegovu nagradu. Tako da u ovom slučaju, pošto se radi o ptici, teško bi bilo e, možda signalizirati i e, skretati pticu e, da ne huda ispred klanjača, ali možda ono što je rješenje jeste da se možda u period obavljanja namaza ptica stavi u kavez. Allah ne bili zna, znači namaz je ispravan. Ako bi ispred čovjeka prošao njegov papagaj ili preletio ili hodajući prošao ispred njega, njegov namaz je ispravan, ali zbog toga što je Boži poslanik Ali se leto se nam sprečavao životinje da pruži ispred njega kada klanja, znači bolje je pokušati spriječiti životinju. U ovom slučaju veoma je teško sprečavati pticu da prolazi ispred čovjeka, tako da možda je neko rješenje da čovjek dok obavlja namaz, da zatvori pticu kavez. <gled> Imam neki problem, uglavnom sve mi smeta, sve mi ide na živce, komunikacija mi ne prija ni sa kim. Imam muža i dijete s mužem, is, isto nikako mi se ne priča. Ili ako pričam, to je samo ono što moram i tako dalje. Što se tiče namaza, obavljam samo sabah namaz, može li neki savjet? <gled> mislim da u ovakvim situacijama treba tragati za razlogom da li se čovjek tako ponaša aj da kažemo davnina da li mu je takva priroda da jednostavno ne voli komunikaciju ako nije takav bio onda mora biti razlog svakako razlog treba tragati u medicini a može se može se desiti da je to i plod džinsko šetanskog djelovanja takav vid neraspoloženja. Tako da e, svakako i razgovor sa psihologom pa odlazak i kod doktora e, može biti plodonosan u ovakvoj situaciji. Svakako ovdje ovaj moment da osoba kaže klanja samo sabah namaz je poprilično, e, da kažemo, poprilično sporan. Čovjek vjernik treba prvenstveno kada je u pitanju njegov život da svoj život organizira da klanja pet vakata namaza, ali Allah najbolje zna, ne znam koliko to možemo povezivati s ovim pitanjem, ali kao da su to dva pitanja, čovjek vjernik treba da pazi na sve svoje namaze, kada u pitanju neraspoloženje, treba tragati za razlogom. Da li je čovjek bio takav otprije. Ako nije bio takav otprije, onda mora postojati neki razlog. A kada saznamo šta je razlog, onda možemo i ponuditi ispravan lijek i ispravno rješenje. Tako da ne isključuje znači, traganje u ovom pitanju, ovog znači, problema, da se ode kod doktora, ljudi iz struke da se ode kod psihologa, porazgovara se sa njim, a isto tako nije problem i ne smatram neispravno da se ode čak i znači kod osobe koja ispravno uči rukju da se vidi da li s tog aspekta ima kakvi problema. <hlasenja> Zanima me šta, šta tačno znači počiniti blud, odnosno zinalog. Želim spomenuti da sam vrlo svjestan da je sve to haram. Želim samo bolje svati kategorizaciju. Da li u blud spada kada momak izlazi sa ženskom osobom kojoj nije mahrem, poljubi je, dodirni i slično tome, ili u to spada samo konkretan odnos, odnosno dodirivanje spolnih organa? da. U islamu u islamu kada kažemo riječ blud kada kažemo zinalog onda je to konkretan čin mora doći do konkretnog čina znači uh, ulazak muškog spolnog organa u ženski to je to je znači to je konkretan intimni čin svakako koji je izvan braka smatra se bludom i nemoralom. Svakako dodirivati ženu, poljubiti ženu, zagrliti ženu ili nešto drugo raditi mimo intimnog kontakta je zabranjeno, ali nije na tom stepenu kao što je zabranjeno kao što je zabranjen blud i intimni kontakt nikako ovo nije odobravanje niti je poigravanje sa grijesima ali a, u islamu znači imamo propisane kazne kada čovjek počini blud znači, a, a s druge strane imaju druge kazne koje su propisane za ono što je manji od, od bluda tako da a, dodirivati poljubiti ili znači na bilo koji drugi način imati kontakt sa ženom kojoj čovjek nije mahrem je zabranjeno haram a konkretno Adisi Ajeti koji govori o zabrani bluda odnosi se na intimni kontakt između muškarca i ženi. Ja i moja žena, hvala Allahu, dobili smo dijete i tako dalje. Pa smo odlučili da udomimo macu, da pomognemo, da li je to ispravna odluka, želimo da dijete zavoli životinje, sve uz Allahovu pomoć. Nema ništa sporno u svemu tome i da roditelji svome djetetu tu uh, obezbijede znači kućnog ljubimca da se dijete od malene navikava na, na životinje ne možemo ni reći da je to sad nešto pohvalno i da ima zato neki poseban sevap ali da li je dozvoljeno da dozvoljeno je znači više puta smo govorili da kućni ljubimac može biti maca mogu biti ribice može biti ptica i tako dalje ono što je po islamu zabranjeno jeste da čovjek ima pudlicu psa za kojim nema potrebe da bude kućni ljubimac. U vjerodostim hadisima Allah poslanika ali selam je upozorio na takav čin i ukazao je na pogubnost toga, a mimo toga znači životinje, da li možda zec, da li mačka, da, li, da li ptice, da li znači ribe, sve te stvari su dozvoljene pod uvjetom da čovjek obezbijedi hranu, pod uvjetom da obezbijedi životinjama koji već sputa od kretanja i traženja hrane, da im ono obezbijedi hranu. Tako da u ovom slučaju nema ništa sporno da roditelji djete tu svome, kako bi se priviklo malo na životinje, kupe i nabavi mačku. E, možete li molim vas odgovoriti šta se smije oblačiti ispred mahrema? Možete li mi kazati šta se može oblašiti ispred mahrema? Prvenstveno, znači kada kažemo riječ mahrem, misli se na muškarca s kojim žena nikada trajno ne može stupiti u brak. Svakako, e, i, i sami mahremi nisu svi na istom stepenu i deređi. Ali e, ono što bi trebalo jeste da žena ispred mahrema kada je znači u kući da nosi nosi odjeću koja pokriva njene avrete i da nosi nešto što ne oslikava njeno tijelo, da to budu, e, ako su u pitanju majice, to budu majice dugi, znači da budu majice kratkih rukava ili košlja dugih rukava, da to budu suknje, znači da to ipak e, ne bude puku, samo pokrivanje avreta, da to ne bude znači oslikavanje e, ženinog tijela, da to bude odjeća, znači koja, hajda kažemo u žargonu, doliči, doliči da se jednostavno nosi pred amidžom, pred ocem, pred sinom, pred bratom. Da, mi živimo malo u vremenu kada se ti parametri poremetili, ali moramo odgledati generacije, moramo ljude vraćati na propise islama. Znači, žena treba da se trudi. Razlika je nositi nešto usko znači, pred svojim čovjekom, u želji da se žena dotira za svoga čovjeka, to je nešto drugo. Ali nositi odjeću pred ocem, pred sinom, pred bratom, pred amidžom, onda ipak žena treba da pazi a, na svoje tijelo, da odjeću koju nosi da nije uska, a, znači da jednostavno a, nešto što nosi pred ženama, da li će to biti neke košulje, da li će to biti neke majice koje su široke, koje ne ocrtavaju ženo tijelo, da to budu neke suknje i tako dalje. Imam jedno pitanje za vas, a to je da li postoji grijesi koji nikada neće biti oprošteni, bez obzira koliko se mi kajali i molili Allah Ne postoji, ne postoji grijeh kojeg Allah neće oprostiti insanu ako se insan istinski pokaji. Ako je Allah ostavio mogućnost ljudima da iz nevjerstva, bili su nevjernici 50, 60, 30 ili manje ili više godina, i ostavi taj grijeh i postanu muslimani, nakon nevjerstva nema većeg grijeha. Najveći grijeh je kufr, najveći grijeh je nevjerstvo, najveći grijeh je širk. Pa je Allah tebarka ta tala ostavio mogućnost ljudima da ostavi širk, da ostavi kufr, da ostavi nevjerstvo i da postanu muslimani. Tako da, ne treba čovjek sebi dozvoliti ovakva pitanja, postavljaju ljudi koji imaju vesvesa. ostavljaju, postavljaju ljudi koji jednostavno šetanim ne da mira, uradili su neki grijeh, kaju se, ali šetan muči i umara, ne, neće se to primiti kod Allaha, Tvoj, tvoja teuba nije iskrena i tako dalje. Tako da, čovjek, vjernik, ako je radio neki grijeh, istinski odluče se više nikad neće vratiti, znači pokaj se Allahu te bar kvetala što je to uradio, prestani odmah sa činjenim tog grijeha i uz Allahu sve natala pomoć, Allah Đošanu će mu oprostiti grijehe koji je činio. Rekli smo, znači, e, svi grijesi Allah Đošanu će oprositi insanu samo ako se istinski pokaje. <clears throat> Ako možete da mi odgovorite, jest da mi je malo nelogično, ali čula sam da ne velja se pokrivati, staviti hiđa poslije 50. Da li to ima ikakvu validnost u islamu? Apsolutno ne! žena posle 50. godina može da bude i dalje i zdrava, pa i lijepa, pa i poželjna za brak ako bi rekli da žena od 50. nije nosila hijab da li to znači da posle 50. godine ne treba da nosi hijab? apsolutno ne, apsolutno ne nema nikakvog utemeljenja u vjeri znači žena treba, bez obzira koliko godina da ako nije do tada nosila hijab da se pokri radi Allaha subhanahu wa ta'ala tako da neispravno, apsolutno neispravno ubjeđenje, neispravno tumačenje vjeri Znači, žena i sa 50 godina može da se uda, žena može biti fizički lijepa, može biti privlačna i da bila ili ne, i tjela se udati ili ne, bila lijepa ili ne, znači, ona i dalje, njena kosa, njena glava, znači, njeno tijelo je avret, treba da ga pokrije bez obzira o koliko godina se radilo, tako da, znači, ostaju opći ajeti i hadis Božih poslanika u kojima se naređuje žena ma punoljetnim da nosi hijab, da se pokriju tako da ograničavanje na 50 godina, ako je to žena kao uradila do 50, dobro i jest ako je posle 50 da nije ispravno, takva konstatacija je netačna. Pitanje da li poslije smrti neke osobe možemo njegovu sliku postirati na Whatsapp i <clears> tako <throat> dalje? Proštavam sam da se to ne smije, ali ja to želim odgovor. U svakom slučaju, ako se radi o slikama osobe dok je bila živa, znači, mi smo jednom odgovarali na jedno od pitanja, to je da se slika osoba koja je mrtva. E, to su islamski čenjaci da kažemo e, i zabranili smatrali pokuđenim i bespotrebnim, ali ako čovjek ima sliku svoje, hajde kažemo supruge, svoje majke, svoga brata svoga oca, svoga amiđe i čovjek je e, preselio, umro kao vid nekog sjećana na njega upućivanja, dove za njega i tako dalje ne vidim ništa loše u tome znači ako to nije neka slika e, koja je, ima neku specifičnost nešto što čovjek koji je umro ne bi volio da se objavljuje ako je to slika koja se za njegovog života objavljivala i on nije reagirao, nije imao problem da se takva slika objavi, onda ako Bog da ne vidim ništa sporno, znači da imamo sliku žive osobe za njegovog života on se slikao i ta slika mi je imamo, ima i neko drugi, objavljivali smo je za njegovog života i on to nije negirao. Za razliku da se objavljuju neke slike gdje možda čovjek nije u nekoj lijepoj pozi ili nešto što on za života ne bi volio da se objavi, onda takve slike ne treba objavljivati ili e, govorili smo o slikanju medjita i objavljivanju takvih stvari, to ne treba. Ali da objavimo sliku e, svoga oca, svoga brata, svoje majke ili ne znam niže ili nekoga. Znači e, nakon njegove smrti ako je to normalna slika za koju on znao da postoji i nije vidio u tome ništa loše za svoga života, ne vidim nikakav problem da se objavi kao vid prisjećanja na njega, možda će ta slika postaknuti nekoga na razmišljanje, da uputi za njega Allah varka dovu, možda da uradi za njega neku trajnu sadaku i tako dalje. Tako da ne vidim ništa loše u tome. Deveto pitanje, eselamu alaikum poštovani šeji, zanima me da li je zabranjen udatoj ženi pod hijabom u javnosti da a, ljubi grli se sa svojim suprugom. Imam želju da zagrlim i poljubim ženu kad smo u slastičarnu, na primjer, kad šetamo, kad sjedimo na klupi i slično. Ona to ne dozvoljava, morao sam se vama obratiti vaše mišljenje na cijeni. Pitanje znači čovjek koji je sa svojom suprugom negdje na javnom mjestu šeta, šetaju, sjedi na klupi, da li imaju pravo i šerijetski da li ispravno se poljubi. E, oni jesu jedno drugom halal u smislu da je njemu dozvoljeno da poljubi svoju ženu. Ali da li to raditi pred ljudima, znači to je minimalno što možemo kazati za takvu stvar, jeste da to ne doliči čovjeku vjerniku i zato ćemo vidjeti da ova žena tu ipak nije prihvatila po svojoj fitri, po svome imanu, po svome stidu, ne doliči čovjeku vjerniku da se negdje u slastičarnoj poljubi sa svojom suprugom. Možda da se desi doista nešto vandredno, da čovjek čuje određenu vijest, pa možda da zagrli svoju suprugu kao vid e, čestitanja, osjećanja to je nešto drugo, ali poljubiti se onako, znači na ulici, na klupi šetajući u slastičarnoj to je nešto što ne doliči čovjeku vjerniku, ipak je to sastavni dio intime, islamski učenjac kada govori o intimi, ipak kažu da čovjek treba da pazi na sebe i svoju intimu, niti da komi ko pokazuje svoje intimne postupke e, ovo je svakako sastavni dio čovjeku intimi. tako da e, ne treba se čovjek vjernik poigravati sa sa takvim stvarima. Danas je prepoznatljivo da ljudi koji su nemoralni, ljudi koji su nemo, koji se nikoga ne stidi, oni takve stvari radi na ulici, vjernik bi trebao da bude daleko od toga. Pitanje broj 10. Da li je dozvoljeno prodavati ili kupovati robu koja nije originalna, takozvanu kopiju od, od, od originala? Da li je dozvoljeno kupovati kopije određene markirane robi? E, to pitanje možemo gledati kroz dvije prizme. Prva stvar, da osoba koja prodaje, da li prodaje e, pod informacijom da je to original. Što znači, imamo mi kopiju robe, neko je prodaje da je to original. To je laganje u kupoprodaji. Znači, čovjek ako već prodaje kopiju, treba da naglasi ili zbog cijene, ili zbog kvalitete, kaže, ovo nije original, ovo je kopija. Pa samim tim izna se i cijena, izna se kvalitet. To je s jednog aspekta. S drugog aspekta ostaje onaj, onaj moment da islam uh, smatra autorska prava ili brendove smatra da je to imetak. I samim tim kopiranje tuđe robe je u islamu zabranjeno. Kopiranje tuđe robe je zabranjeno. Kupovanje takvih robe je jedan vid pomaganja onoga koje to činio. E sad imamo definitivno jedan veliki problem što danas na tržištu ako bi čovjek doista e, gledao da, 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 ne kupuje kopije određenih e, velikih brendova, imao bi određenu i poteškoću sebi naći e, kvalitetnu odjeću koju će nositi, tako da e, svakako, znači rekli smo s aspekta da čovjek koji prodaje, treba ljudima da pojasni da je to kopija. E sada, da li e, ljudi da kupuju ili ne kupuju? Rekli smo da islam e, čuva autorska prava, islam čuva e, ime, brand čuva znači e, određenu e, inovaciju, ona ima svoju... E, vrijednost u islamu, ali danas živimo doista u jednom teškom vremenu kada su se te kopije e, određenih brendova toliko proširile da je, neću reći, nemoguće, ali je bi veoma teško bilo da čovjek živi e, da ne kupi nekada u životu određenu kopiju, tako da ako čovjek može to izbjegavati, svakako da je ljepši, a ako i kupi, svjestan je činjenci e, da je to kopija e, znači ne da mu neko to podvali da je original, s druge strane, taj ko je to proizveo, udario je na autorska prava a, dotičnog brenda. Da li mogu biti otkrivena pred zetom od moje sestri? Znači muž od sestri. Žena ima sestru i njen muž, da li ona može biti otkrivena pred svojim zetom? Znači dvije sestre su udate, ili ne moraju biti obati udate, ali jedna je udata ima muža. Ova druga, žen, druga sestra, da li njen muž je mahrem, njenoj sestri nije. On ne može sa njom stupiti u brak dok je u braku sa prvom ženom. Znači u islamu nije dozvoljeno da čovjek bude u braku isto vrijeme sa dvije sestre. Ako bi čovjek bio u braku sa jednom sestrom pa se razveo, on šerijetski ima pravo da oženi i drugu njenu sestru. To je s aspekta samo, znači, jer je Boži poslanik Ali se letu selam, Osman radijallahu oženio ga je sa svoje dvije kćeri, jedna kćer, pa kada je ona umrla, oženio ga je sa drugom kćerkom, tako da s aspekta islama čovjek je svojoj svastici privremeni mahrem dok je u braku sa njenom sestrom samim tim on nije trajni mahrem i ona znači svastika pred svojim pred svojim zetom treba da bude šerijatski pokrivena svastika pred svojim zetom treba da bude šerijatski pokrivena znači u vremenu dok je zet sa njenom sestrom u braku on je njoj privremeni mahrem privremeni mahrem odnosno nije mahrem čak neispravno kazati mahrem privremeno ne može sa njom stupiti privremeno sa ne može stupiti u brak, ona pred njim treba znači da bude pokrivena. Da li slučaj koji ću vam se ispisati, da li se smatra da je sihr? Prije par dana sam u automobilu gdje se nalazi rezervna guma pronašla zajedno sa suprugom u kesi izmet od goluba, koji se naravno tu prije nije nalazio da li je to sihr ili nije. U svakom slučaju može to biti i vi cihra, a i ne mora biti. Ono što je nama bitno jeste da čovjek treba da tu stvar izvadi, da je uništi, da je baci, da je zapali, da je baci u smeće, i znači da nastavi pod navnim znacima živjeti nekim normalnim životom u smislu se čuva dodatno da uči do e, jutarnji zikr, večernji zikr, da uči znači sve ono što su islamski učenjaci preporučili kada u pitanju čuvanje od sihra, čuvanje od uroka i tako dalje. Tako da da li je to sihr ili ne, teško je to sada konkretizirati, kaže da ili ne ali čudna definitivno stvar da se nađe znači u autu na takvom nekom skrivenom mjestu može to biti sihr, ali isto tako može uvijek se desiti e, neko od djeci da je stavio ao mehančar kada je nešto radio, zaboravio, stavio neku kesu i tako dalje. Tako da ne možemo odgovorno tvrditi da takve stvari su 100% sihr, ali ono što čovjek može uraditi je da to izvadi iz svog auta, da to uništi, da to baci, da to zapali i nakon toga da nastavi živjeti normalnim životom. Imam 19 godina, ne imam roditelja i tako dalje. U svakom slučaju jedno malo duže pitanje jedne naše sestri koja e, znači, živi sa svojim, brat, sa svojim bratom u e, porodca u kojoj živi i ne praktikuje vjeru i njoj više odgovara, ajde da kažemo, samoća, izolacija, zbog toga zato što kada se druži i kada sjedi sa osobom koji ne u vjeru, mora slušati određene stvari koje su u kolizi sa vjerom i tako dalje, da li je takav postupak osamljivanja, izoliranja od ljudi ispravan ili ne. U svakom slučaju, generalno pravilo islamski učenjaci su govorili o tom jednom pitanju izoliranja od ljudi i osamljivanja, da li ono bolje od miješanja sa ljudima. Pa je ispravno i tačno da insan koji je jak imanski i može utjecati na ljude, da je bolje i da se miješa sa ljudima, pa makar u datom momentu i vidi određene grijehe, pa nekada će ukazati, nekada će e, e, podići svoj glas protiv toga, nekada će vidjeti grijehe, pa će poslije kada bude ambijent lijep e, kazati da je to neispravno, nekada će se pozvati na ulemu, nekada će citirati ajet, nekada će, nekada će rukom, nekada će riječima, nekada će otići, e, znači jednostavno da bi ukazao da to što se radi je neispravno, tako da generalno gledajući treba davati prednost druženju sa ljudima nad izoliranjem i povlačenjem od ljudi. Ali isto tako i to povlačenje od ljudi ima svoju težinu gdje će čovjek zikriti, gdje će čovjek učiti, gdje će čovjek i badetiti, educirati se. Znači, trebalo bi tu tražiti neku da je nazovimo zlatnu sredinu, da čovjek ima i vrijeme kada će se družiti sa ljudima svoga okruženja, jer ako se ne budemo družili sa ljudima iz našeg okruženja, kada će satiti istinu, ko će ju upozoriti i tako dalje. Zato ćemo vidjeti eh, od sunneta svih poslanika jeste da su živjeli sa narodima svojim, da su išli po pijacama, da su se ženili, da su imali sinove, kćeri, da su udavali, jednostavno trgovali, išli po pijacama i živjeli sa svojim narodom. Tako da to je neki sljedeći stav, znači da insan treba, biti sa narodom, pa vidjet će on nešto što je neispravno, kad može e, reagirat će riječima, nekada rukom, nekada ignorišući i tako dalje, a isto tako da u svom životu ima period povlačenja, e, znači i badeta, edukacije, samoće i tako dalje. Da li je psovka i grijeh ako se kaže ti? pa onda se doda neka riječ u našem narodu ima ta e, običaj da ljudi kažu ti i nešto dodaju na to ti da li je to psovka ili ne generalno čovjek bi trebao bez obzira da li je to psovka ili ne ipak je to nešto što ne doliči vjerniku ja mislim da je to znači znajući kako naš narod psuje da je to jedna skraćenica od psovki Znači, da je tu ena skračenca od psovke. ali teško bi to bilo odgovorno tvrti da je to skraćenica od neke psovki, ali opet, bez obzira, i ako nije psovka, to je nešto što koriste e, ljudi koji ne pazi na svoj vokabular, nikada nećete čuti e, nekog političara, nećete nikada čuti nekog akademika, nećete nikada čuti nekog profesora, profesoricu, nastavnicu, doktora, da kaže ti i nešto da nešto spoji sa tim, tako da... Minimalno što se može kazati da takav način izražavanja je nešto što ne doliči vjerniku. Zbunjio sam kako treba žena seždu da čini na namazu. Jedni pišu da treba spustiti latove dole da se razliku od muškaraca, dok drugi pišu da je Mohamed rekao, klanjajte kako ste mene vidjeli i tako dalje, da se žena treba da podigne latove na seždi od zemlje i tako dalje. Žena će biti zbunjena sve dok ne odluči u svome životu, da odluči da onog momenta kada čuje za vjerodostojen hadis Božji poslanika, ali se sam da ga privata bez obzira, bez obzira na posljedice. Allahu poslanika, ali se wasalam, je kazao, klanjajte kako ste mene vidjeli da klanjam. To se odnose muškarci i na žene. U vjerodostojnim hadisma je Boži poslanik praktično pokazao da je podizao znači, svoje podlatice toliko da su kazali ashabi, znači ispod Boži poslanika i njegovi ruku bi moglo proći janje i njegovi znači, pazusi su se vidjeli, bjelina pazuha se vidjela koliko je podizao ruke od seđdi. Znači od zemlje na seđdi. To je jedna stvar. S druge strane, zabranio je Božji poslanik u nad da se spuštaju podlatice na zemlju. Nije rekao, može muškarcima, ovo je zabran za muškarca, a nije za žene. Već je hadis općenit Bilježi ga i Buharija i muslim tako da, znači, insan ne treba da bude izbunjen. Kada mu se donese vjerodostojen hadis od Božih poslanika, koji je opće karaktera, odnosi se na muškarce i na žene. Da, bilo je učenjaka i to je njihov ičtihad, ali ne mora znaći da sve što su rekli učenjaci i sve što piše u mezhebu i sav njihov i štihad da je ispravan. Mi privatamo i štihad kada nema jasnog dokaza. Ali u ovim slučajevima imamo jasan dokaz, imamo hadis Božeg poslanika, ali se letu se ram, i praktično pokazao i upozorio i zabranio da se ruke spuštaju na seđe, tako da i žena i muškarac s prilikom podići, znači podlaktice od zemlji. Muškarac sam i čisto se nađem u situaciji da dok vozim auto naiđem na poznatu žensku osobu koja mene također poznaje. Neugodno mi je proći autom pored nekoga kome poznaje i samo okrenuti glavu. Pitanje je znači da li čovjek koji kada prolazi autom pored neke ženske osobe koju poznaje i ona njega poznaje, da li će joj išaretiti, da li će podići ruku, da li će joj poselamiti ili ne. U svakom slučaju, pod generalno propis islamsko činjaci su spomenuli da znači, čovjek prvenstveno nije mu obaveza da nazove selam, nije obaveza da nazove selam ženi koja je za njega strankinja. Ali isto tako, ako se nalazi u ambijentu gdje će to neko možda protumačiti da je čovjek ohol, šta je ovu, okrenuo se, ne poznaje, je li to edebje su to muslimani i tako dalje, tako da ne vidim ništa loše u tome, da čovjek kada naiđe znači autom, naiđe pored njega komšinica, naiđe pored njega neka osoba ženska koju poznaje znači da podigne ruku kao vid i šareta kao vid selama, kao vid pozdrava, ne vidim u tome ako Bog da ništa loše islamski učenjaci su i kazali da čovjek može nazvati selam ženi koja mu nije mahrem, ako se ne daje Bože istoga ne boji neke fitne i ne boji e, negativnih e, posljedica, tako i ovom slučaju. Znači, ako se čovjek samo zadržati na takvim, znači, na takvom postupku, na takvom išaretu sela, malikom, podići ruke ili, ne znam, nije blicnuti ili svirnuti, znači, nešto što ljudi smatraju kulturom, konverzaciji sa drugim osobama, jer imate ljude koji jednostavno ako čovjek ne bi mu nazvao selam, ne bi podigao ruku, naljutit e, naljuti će se, smatraće da je insan arogantan, pogotovo ako u pitanju musliman. Možda za razliku od osoba koji praktikuju vjeru, možda ako naiđe pokrivena žena, ona će oboriti pogled i znači ona razumije da je muškarac ne treba selamiti, čak možda ako je po selami bit će joj malo neugodno. Ali imate ljude koji te stvari ne razumiju, tako da ne vidim ništa loše u tome, znači da čovjek kada naiđe sa autom, pored e, ženske osobe kojoj nije mahrem, ako ta osoba očekuje i ako bi se uvrijedila ako je ne posela mi, da je posela mi tako što će dignuti ruku ili nešto slično, to mi urati. <kuh> Selam aleikum, zanima me ovo za bezalkolno pivo što ste objavili. Gledao sam predavanje od Zakir Najka i on je drugačijeg mišljenja kaže da je zabrano piti bezalko pivo, pa da li možete malo konkretnije objasniti i tako dalje. Više puta smo govorili o bezalkolnom pivu, mislim da nema potrebe i ne znam šta bi se to više detaljisalo, nisam provjeravao da li je doktor Zakir Najke spomenuo da je zabrano piti bezalkoholno pivo, ali... Znači mi smo kazali više puta u pogledu bezalkoholnog piva možemo imati dvije situacije možemo imati pivo koje sigurno nema u sebi alkohola. I samim tim zašto bi mi nešto smatrali zabranim, to je u jednu ruku sok od dječma koji je zdraviji deset puta za naše tijelo nego bilo koje drugo gazirano piće, pa čak i neki pod navnim na prirodni sokovi koji su puni hemikalija, ovaj sok od dječma je sigurno zdraviji i bolji po ljudsko tijelo. To je znači bezalkoholna piva, 100% u kojoj nema jedan procenat alkohola. Imamo drugu vrstu piva u kojoj ima mali procenat piva, Alkohola možda 0,5, 0,7, 1% i tako dalje. I takav procenat islamski učenjaci savremenog doba, od kojih je še Usajmin i drugi učenjaci su kazali, znači da proizvodi, da li to bio sok, da li to bila piva, da li to bila čokolada, u kojima ima mali procenat alkohola, toliko malehan da mi kada bi konzumirali taj procenat u velikim količinama nećemo osjetiti uticaj alkohola na nas, nema smjetnje da se konzumira. Nema smjetnje da se konzumira, alkohol je zabranjen čist. Znači, makar se ka o kaplici radilo. Ali u ovom slučaju imamo, znači, kad bi uzeli primjera radi 100 litara vode i na ti 100 litara vode stavimo 10 kapljica alkohola. Da li tih 100 litara vode više ne možemo piti zbog 10 kapljica alkohola, zato što je to možda 0,1% alkohola u toj vodi, apsolutno se ta voda može koristiti zato što nema više svojstva opojnosti zbog koje je istam zabranio alkohol, alkohol je zabranjen zbog opojnosti. Tako da, ako se radi i o pivama koje imaju maleham procenat, 0,1, nema smetnje da se takve stvari konzumiraju. Zanima me da je li žena koja se porodi ne smije izlaziti 40 dana iz kuće ili smije ali do akšama. Ako možete detaljno o to tome, ne postoji nikakvo ograničenje u pogledu žene koja se porodila i njenog izlaska iz kući ona kao što je mogla izlaziti iz kuće prije poroda tako može izlaziti i poslije poroda da li ona to fizički može zdravstveno može znači to je nešto drugo kao znači ono što se na nju odnosilo prije poroda isto je i poslije poroda imamo mi hadise da znači djecu treba uvoditi u periodu znači pred sami akšam da se, da, da se uđe u kuću i tako dalje ali znači to su to su propisi koji se vezuju znači za insana i prije poroda i poslije poroda ali generalno govoriti da žena a, koja se porodila 40 dana ne smije izaći iz kuće ili može do akšama, ne može poslije akšama nema nikakvog ograničenja onako kako je izlazila prije poroda tako isto može i poslije poroda s aspekta islama da li ona zdravstveno može da li to doktor dopušta to je stvar koju treba da pita doktora ali s aspekta islama žena može danas da se porodi i odma danas da ode u šoping i može sutra da ode i prekosutra da ode što se tiče s aspekta islama da li medicinski može da li je to preporučeno treba da pita doktore treba da pita struku dok sam bila mala, često sam čula nemoj stajati na kućni prag. Danas kad imam djecu, dešava se to da ih napomenem na to da li je to ispravno. Nema nikakvog utemeljenja da je zabranjeno ili sporno ili pokuđeno stajati na pragu kući. Tako da nema potrebe djecu na to upozoravati, znači zato što to nosi sasvom pogrešno uvjerenje i pogrešna ubjeđenje, nema nikakav dokazni argument u islamu da je čovjeku zabranjeno stajati na pragu svoje kući. Jedno malo duže pitanje, jedni naši sestri ka, koja kaže da je jedan period bila, nosila se tako ona kaže kako se nosi moderno pokrivene djevojke. Znači nosila je e, turbane, nosila je usko strukirano, pa je onda jedan period svoga života e, znači, e, pokajala se od toga, ostavila što je ispravno, treba se od toga i pokajati, treba to e, ostaviti jer je ženama naređeno da nosi hijab koji ne oslikava, ne ocrtava njihovo tijelo, pa je ova naša sestra jedan period svog života nosila široke džilbabe, slušala Kur'an, učila Kur'an, klanjala namaz i onda nakon toga dolazi e, treći period njenog života kada šara sa namazom e, i tako dalje znači jednostavno oslabio je njen iman sada je pitanje kako i na koji način se vratiti vratiti e, u neku staru imansku formu mnogo je knjiga mnogo je predavanja koji govori o tome da čovjek vjernik treba da pazi na svoj iman jer je e, ispravno vjerovanje eli suneta da iman znači raste sa pokornošću opada sa grijesima pa kada čovjek osjeti da je oslabio imanski, mora analizirati svoj život. Zašto je oslabio imanski? Da li ima tu grijeha? Da li ima nemara? Da li je zakazao i badetima? A mnogo je drugih opet načina kako jačati svoj iman, učenje Kur'ana, dova, namaz, druženje sa čestitim moralnim osobama, čitanje korisne literature, pristovanje predavanjima i tako dalje. Sve su to neke stvari koje čovjek treba u paketu ruditi se što više da radi, i učiti Kur'an i doviti i plakati i moliti i biti na predavanjima i znači čitati korisnu literaturu, družiti se sa čestitim moralnim e, vjernicima, sve to sve to može jačati čovjekov iman. Neki muslimani vide dobro u jedenju svinjetine i pijenju alkohola, pa to i konzumiraju, da li je to ispravno, nije ispravno. To šta muslimani radi nas ne interesuje. Moramo naučiti pravilo da postupci muslimana nisu dokazu šerijatu mi imamo Kur'an, imamo sunnet i svoje postupke vagamo na osnovu Kur'ana i sunneta Božeg poslanika, ali i se ratu se nam, znači svinjeti na alkohol su zabranjeni i po Kur'anu i po sunnetu i po konsenzusu islamskih tako da, znači, to je zabranjeno to što neko u slabosti svog vjerovanja padne na tako nizak level i nivo da konzumira alkohol, da konzumira svinjetinu i on kao u tome vidi neku korist, ne vidi ništa u tome sporno, to je samo pokazatelj njegove slabosti. Ono što nam je gospodar zabranio moramo biti duboko uvjereni i uvjeđeni da je u tome šteta za nas na dunjaluku, a svakako, i ne daj Bože, ahiretska kazna za onoga ko to bude činio znači na Dunjalku, čeka ga ahiretska kazna na Ahiretu. Tako da, čvrsto ubjeđenje i uvjerenje da to u osnovi šteti insanu, s druge strane zabrane i postoje da bi se vidjelo ko će biti pokuran, a ko će biti nepokuran. <kuh> Molim vas da im pomognete i odgonite nedoumicu oko davanja ženskog imena. Naime, sviđa mi se žensko ime Una, pa mene i suprugu zanima da li je to prije svega muslimansko ime. E, generalno je pravilo koje smo više puta spominjali da osnova je da su sva imena dozvoljena osim imena koja imaju loša loša značenja, tako da ne vidim ništa loše, ne vidim ništa loše u tome da čovjek ako se njemu i njegovoj supruzi sviđa ime una da dadnu svojoj a, djevojčici, ne vidim u tome ništa loše. E, generalno znači zašto smo kazali generalno da su imena dozvoljena? Imena ashaba i Ebu Bekr i Omer i Othman i Alija sve su tu imena koja su oni dobili prije Islama. Pa je Allah sva imena ashaba kojih je bilo hiljede ostavljaju ih onako kako su oni dobili imena prije Islama, osim par imena kada bi ljudi došli vožnjem poslaniku pa mu kazali svoje ime, pa ako bi to ime imalo loše značenje u arapskom jeziku, Onda je Boži poslanik preporučio tom čovjeku da promijeni svoje ime. U našem jeziku generalno 99% imena nemaju nikako značenje, tako da znači, generalno nema smetnje da se e, dadni djetetu ime koji možda nešto i nije plaho poznato u jednom društvu da daju muslimani e, svojoj djeci to ime bitno je samo da to ime e, znači nema nikakvo ružno značenje u jeziku u kojem se to ime daje. Zanima me zašto bi Bog stvorio ljude za koje znao da će završiti vječno u đehennem kako se tu uklapa sa božjom milošću i mudrošću i tako dalje. Čovjek je malo napisao duže pitanje kao nejasno mu je da uzvišeni Allah Tala je znao da će neko od ljudi završiti u džehennemu, pa kao to se suprotstavlja Allahovoj subhanahu wa taala milosti da ima ljudi koji će biti u džehennemu. E, ne ispravam pristup ovom pitanju, apsolutno. Allah subhanahu wa ta'ala je znao gdje će ko završiti. Ali Allah Đoršanu čovjeku dao razum. Slao mu je poslanike i na osnovu znači, svog razuma i onoga što smo dolazili poslanici, mogao je da odabere put istini od neistine. Onog momenta nakon što je Allah Jošanu dao čovjeku razum, na osnovu kojeg može spoznati istinu, poslao mu poslanike koji će uspostaviti protiv njega dokaz i on se ne pokori, onda taj čovjek neće Božiju milost. Allah je jasno ljudima kazao, onaj ko bude vjerovao, onaj ko se bude pokorao, njega čeka džennet. Onaj ko bude nevjerovao i onaj ko bude nepokorao, njega čeka džehennem. I onda tu, znači, nema nikakve kolizije sa Allahovom mudrošću sa Allahovim, Allahovom milošću. Allah Želešanu stvorio čovjeka, dao mu razum i pojasnio mu put je put neistini. Budeš li robe išao putem neistine, budeš li nevjerovao, čekate kazna. Budeš li vjerovao, budeš li pokoran, čekate nagrada. I u svemu tome mi imamo slobodnu volju i mi smo na ispitu. Na sudnjem danu polažimo račun kao što idemo u školu, što mislite da imamo nastavnicu koja je nako blaga, lijepa, mirna i oborila učenike mi kažemo na kraju kako ste nastavnici, vi ste blagi, ste vi ste milosti, vi oborili učenika. Oborila ga zato što ne zna. E tako, uzvišeni Allah jeste milostiv, ali uzvišeni Allah i žestoko kažnjava. Dao sam ti robe razum, imao si oko sebe toliko dokaza, slao sam ti poslanike, u poslanicu imali muđize, nisi tio da vjeruješ, nisi htio da vjeruješ zato što si bio ohol, onda budi spreman da budeš kažnjen. Jedno malo duži pitanje, kaže jedna sestra početa pitanja, pokrivena sam od 14. godine kao jedina u poroci i tako dalje. U svakom slučaju, na kraju pitanja se kaže da li je da li da jednostavno budem ja uvijek ta koja je tu, da ispunjava sve svoje dužnosti, pišim, zovem i ne, ne očekujem možda previše. U svakom slučaju osoba koja praktikuje vjeru nema podrške svoje porodici i to se veoma često dešava u našem društvu da roditelji u datom momentu određenu dijete posebno tretiraju, tako da na način to dijete uvijek dolazi, uvijek zove, uvijek čini dobročinstvo i oni to ne primjećuju. Ima drugo dijete koje je arogantno koje psuje koje tuče koje udara koje vara i ono je uvijek ima neke privilegije nemoj ga naljuti će se pazi šta će on kazati nemoj i tako dalje što je apsolutno neispravno sa strani uh, roditelja ali ovdje je sad pitanje kako da se mi ponašamo mi treba da nastavimo da živimo islamski život, da ljudima dajemo njihova prava koja im je dao islam, da to radimo radi Allaha. La nuridu minkum jazaen wala shukura. Poslanici govorili svojim narodima: "Mi od vas ne želimo niti nagradu niti zahvalnost. Mi to radimo radi Allaha. In nema nut'imukum li wajhi Allah." Allah govori o dženetlijama, o vjernicima: "Mi smo to, kaže, hranili smo, a smo vam hranu radi Allahovog lica." Mi kada pazimo na roditelje, mi kada pazimo na rodbinu, da li su oni nas podržali, da li su oni nama dali podršku za hijab, za namaz, za naš uspjeh, da li su e, to vidjeli, da li su nam čestitali, nas to ne treba da interesuje. Da, svakako da bi trebalo, ali ako on to ne radi, šta ćemo mi? Mi ćemo nastaviti da se prema njima ponašamo onako kako nam Islam nalaže. Svakako da nećemo dopustiti da neko od nas pravi budalu. To je jedna krajnost ali mi ćemo ispunjavati svoje obaveze prema onima koji su u našem okruženju, prema našim roditeljima zato što su roditelji, prema rodbini zato što je rodbina. Mi ćemo se ponašati prema njima onako kako nam Islam nalaži, kako se oni ponašaju prema nama, neka oni spremi e, odgovor i dževab za sudnji dan. Jedno malo duže pitanje, u svakom slučaju žena kaže porodila je se, dijete u početku je kaže hudilo, lakalo je i tako dalje. Tada je sve krva, kaže, predložila da se ode kod neke da se unese neki veliki tespih i da se onda dijete protura kroz taj tespih, kao to će utjecati na dijete. Pa na kraju ta žena koja postavlja pitanje, kaže, nakon određenog perioda iznijela iz kuće, bacila je taj tespih i odjednom je osjetila, kaže, kada sam danas iznijela tespih iz kuće, javila mi se želja za učenjem novih sura i javila se želja za klanjanjem namaza. Svakako da je neispravan postupak dijete ako plaći i dijete, ako, ako je, hajde kažemo, ne ponaša se prirodno, treba čovjek da ga liječi medicinski, može mu učiti on rukju, može učiti dove kao zaštita od uroka. ali poslanik nas je podučio putem svojih unuka da im je učio onu poznatu dovu u ma bi kelimati Allahi tame min kulli šeitanin wahame wa min kulli poslanik nas je podučio da djeci proučimo tu dovu da učimo iznad njih sure zaštitnice kulhovala uzabira bil bilfela uzabira bi nas znači pa već djeca i kad odrastu da, da im damo naučenu vodu da uči zikrove pred spavanje kada ustanu i tako dalje sve su to načini pa ako ima potrebe i da im se uči ruke sve to ispravno znači dijete ako ima određeno neispravno ponašanje ili čudno ponašanje onda se to rješava na isprava način. A probacivati dijete kroz neke te spihe to je vezivanje, znači, odnosno traženje lijeka u nečemu što u islamu nije lijek. Te spihe nije lijek. Te spihe od drveta, od plastike, nema nikakve, znači, nema nikakve mogućnosti da na takav način rješavamo svoje probleme, tako da insan treba da pazi u svome životu, kako živi, kako se ponaša, pogotovo kad su u pitanju te neke vanredne situacije gdje čovjeku dolazi do izraža. Kada je djete bolesno, tada bi čovjek možda i po, e, potegnuo i posegnuo za nekim stvarima koje su iškakljive samo da riješi svoj problem. Ne, tada i treba čovjek da pazi na svoje postupke ako je problem dijete bolesno i šta znam plači tek tada dolazi do izražaja da je to nama ispit, da li ćemo posegnuti za nečim što je neispravno i ispravno. Tako da e, probacivati dijete kroz tespih, vjerujući da će mu to pomoći, je neispravno, apsolutno nema nikakvog utemeljenja u islamu dijete. Ili se liječi medicinski, ili se liječi rukom, ili se liječi zaštitom učinjem dova koji je Boži poslanik Ali se letu se nam preporučio. Zanima me šta se može učiti na vitr namazu ako ne znaš kunut dovu. Generalno, znači, ne postoje argumenti koji obavezuju čovjeka da uvijek kada klanja vitr namaz uči kunut dovu. Tako da, znači, čovjek kada klanja vitr namaz može klanjati vitr namaz i sa dovom i bez dovi. Znači, obje verzije klanjanja vitra su ispravne da čovjek znači, samo prouči e, znači, euzu, bismilu, fatihu i suru i nakon toga da e, klasično odi na ruku, vrati se sa rukua i odi na sežnu, njegov vitr namaz je ispravan. Znači, ispravno je klanjati vitr namaz bez dovi E, sada, imamo drugu situaciju da želimo učiti kunu dovu, moramo li svi onu dovu koja je prenesena od Božeg poslanika, ali se letu selam, Allahume hdina fimin hedeitu, afina fimin afeitu, tevalina fimin tevalitu, vabarik lina Al, atajit, vakina bi rahmetike šarra maqadajit, i tako dalje, do kraja dovi, nije ni to obaveza. Kao što možemo klanjati vitr namaz bez kunu dove. isto tako, znači, e, ako ne znamo kunu dovu, možemo, možemo učiti bilo koju dovu, znači, e, nešto što je nama potrebno. Definitivno da je to najbolje učiti na arapskom jeziku, dove koji su zabilježeni od Božjih poslanika, ali i selatu selam, kuranske dove, ali ako ne znamo i čovjek kada bi dovio na svome maternjem jeziku, ako Bog da njegov namaz je ispravan i validan. 28. pitanje. Imam jedno pitanje za vas. Nova sam u vjeri, alhamdulillah, voljom nakon dugog života u kršćanstvu prešla sam na islam. Dobili smo bebicu nedavno i zanima me da li je dozvoljeno bebu kupati u kupaoni ili je bolje u kadici u nekoj drugoj prostoriji. Znači, pitanje je, mašal, neka sestra se vratila vjeri, pa dosta puta ti ljudi koji se vrati vjeri jednostavno eh, tragaju i za najsitnijim stvarima želi da se čitav svoj život uskladi prema islamu. Ja se nekada divim takvim osobama eh, i osjećam se eh, maleham prema njima kako oni paziju da svaku stvar svoga života uskladi prema principima islama. Za razliku od nas koji smo se rodili u islamu, pored nas prolaze i vađibi, i sunneti, i mustahabi, dosta puta mi na tije stvari os osvrćujemo se. Pitanje znači da li je definisano gdje i kako da se dijete kupa. Nije to definisano, čovjek će kupati svoju bebicu onako kako mu je najlakši. Ako mu je lakše kupati u kupatilu, nima smetnja to radi u kupatilu. Ako ima neku veliku kadu u kupatilu, kupa će u kadi. Ako je ambijent ne dozvoljava, želi da dijete kupa u dnevnom boravku u nekoj kadici plastičnoj, znači ono što mu je najlakše tako će i raditi. Drugim riječima kazano nije definisano islamom gdje i na koji način će čovjek kupati svoje dijete. Imam curu, već skoro tri godine i tako da. Ušli smo u vezu kroz blud i nismo na hajrni eh, način i na halal način išli kroz vezu. U svakom slučaju jedno malo duže pitanje, eh, gdje sada čovjek postavlja pitanje, ima djevojku, počinjuje sa njom nemoral, eh, da li savjetujemo takvim ljudima da stupe u brak ili da se raziđu. Generalno smatram eh, da osoba ako je već sa nekim insanom znači muškarac počinio nemoral sa djevojkom, djevojka sa muškarcom, možda i najprioritetniji, i najbolje i jedno i drugo znaju za mahanu drugog svog znači suparnika. Mislim da je najprioritetnije ako ih je Allah počastio teubom i pokajanjem i povratkom islamom, da oni ako mogu da ozanče tu svoju vezu i da stupe u brak, jer ako bi njih dvoje, se sada razišli, uvijek ostaje ta mrlja, muškarac, da li sutra ženi nekoj drugoj koji bude ženio, treba da kaže da je činio nemoral ili ne, da li djevojka budući mužu nekom drugom treba da kaže da je već imala intimni kontakt ili ne. Ovako u ovom slučaju, ako su već proveli jedan dio svog života zajedno, počinili su nemoral što je apsolutno neispravno veliki grijeh, ali smatram, ako vidi da su jedno za drugog, ako se već vratili, vjeri, ako se pokajali od svega toga, možda bi bilo najbolje da oni to ozvaniče brakom, stupanjem u brak. Evo nakon deset godina pretjerivanja u porocima Haman sam dno dotakao i odlučio sam da se vratim vjeri. Zanima, m, zanima me bili treba otići da mi neko uči ruke, trebam li uratiti hijjamu i tako dalje, hoće li mi dobrovoljni post pomoći da vratim iman. U svakom slučaju, hvala uzvišom Allahu kada imamo naših omladinaca, naših sunarodnjaka koji nakon što su živjeli taj takav način života shvatili su da nima tu sreće nema zadovoljstva. Ljudi se vraćaju Allahu te barekato taala. Da li je obaveza čovjeku koji se vraća vjeri da ode odmah na rukiju? Ja ne bi savjetuo nikako ljudima osim za ljude koji doista imaju određene simptome koji ukazuju da imaju problema sa džinsko šetanskim životom i djelovanjem u osnovi znači čovjek se ne treba opterećavati džinima, šejtanom i tim stvarima. Znači hvala Allahu vratiti se vjeri, početi sa Kur'anom, početi sa namazom, početi sa popravljanjem svojih negativnih navika, ostavljanjem harama, ostavljanjem grijeha, dobro društvo, druženje, namaz, Kur'an, to je ono što čovjek u datom momentu treba raditi da bi ojačao svoj iman. Znači, što više družen sa Kur'anom, što više dovi, što više namaza, što više seždi, što više doviti Allah, te varka tara da insana učesti na putu istine, lijepo društvo i ako Bog da insan, znači da popravlja sebe i odgaja sebe i da ostavlja loše navike. Pojavili se muslimani u današnje vrijeme koji su muslimani sami za sebe, obavljaju namaz na posebnim mjestima. Ne klanjuju nikako u džamiji za džematom, već imaju oni svog pristavnika. Također ne idu na dženazu, o bilo kojoj osobi da se radi, za njih Ramazan počinje jedan dan prije i tako dalje. Znači, kakav je stav Islama prema tim ljudima. E, ima ovdje dosta osobina koje su e, da kažemo e, ima nekih osobina koje mogu biti ispravni u slamu ima neki koje su neispravni. u svakom slučaju kada je u pitanju prva stvar koja je spomenuta kaže obavljaju namaz na posebnim mjestima musliman vjernik treba da ako oba, e, klanja namaz u džematu, onda treba da to bude u oficijelnim poznatim mjestima koji se zovu džamije ili mesli to je prva stvar. Znači, vjerni čovjek koji želi da klanja namaz u džematu, onda treba da klanja namaz gdje klanjaju svi drugi ljudi, pa makar i po cijenu da u tim džamijama imaju određene novotarije s kojima se on možda i ne slaži, ali konkretno u nas u Bosni, u samom namazu od riječi Allahu ekber do predavanja selama nema ništa što je neispravno. Možda imaju neke novotarije prije, znači namaza imaju neke poslije, ali mi smo došli u džamiju da klanjamo namaz, za Efendijom klanjamo od Allahu ekver do predavanja selama, niko nas ne obavezuje da prije znači stupanju namaz učestvujemo nešto što je neispravno niti nakon predavanja selama. Tako da znači muslimani trebaju da nama u džematu klanjaju u džamijama i u mesdžidima. E sada kaže oni ne klanjaju dženazu namaz bilo kojoj osobi da se radi iz njihovog okruženja. Tu možemo u datom momentu i razumjeti neke osobe a isto tako generalizirati nikome ne ići na dženazu je neispravno. Osnova je da svaka osoba koja je za sebe tvrdila da je muslima, da treba klanjati takvu osobi i Ali isto tako treba privati činjenicu da ima ljudi koji slijede učinjake koji su smatrali da ostavljanje namaza i izvodi čovjeka iz vjeri. Znači imate... E ispravan stav, prihvatljiv stav koji je legalan u islamu, da je bilo učenjaka od kojih je u zadnjem znači, stoljeću Šeh ibn Baz i drugi veliki učenjaci koji su smatrali da osoba koja ostavlja namaz, makar jedan namaz, ta osoba više nije musliman. Tako da, znači, treba neke ljude, ako ne idu na dženazu zato što onaj koji umru nije klanjao namaz, treba im to prihvatiti zato što to ima utemeljenje. Ja lično ne smatram taj stav, ali ipak, to ima u islamu i taj stav postoji i takav stav ima svoje dokaze. Isto tako zapostiti, znači nije obaveza zapostiti zajedno sa narodom, e, opet postoji jako razilaženje kod islamskog učenjaka u pogledu e, situacija koji su slične našim situacijama gdje imamo... E, Određivanje početka mjeseca Ramazana gdje se određuje znači proračunom. Allahu u se letu selam vezivao je početak i kraj Ramazana za viđenje mlađaka. Tako da opet ako neko i ne počinje postiti sa nekim ko počinje postiti po proračunu, treba to prihvatiti znači kao jedno utemeljeno i ispravno mišljenje u islamu. Imam jedno pitanje na koje nisam mogla naći e, odgovor. Zanima me, da li je moj muž Mahrem ženi od moga oca, mojoj mačehi? Da li je moj muž žena, je udata, ima čovjeka? Da li je taj njen čovjek Mahrem njenoj mačehi? Ona ima oca, njen otac se oženio nekom drugom ženom, e to je njena mačeha, sad njen muž, da li je njoj Mahrem? Tamo, to je njenoj mačehi? Apsolutno ne. Njen muž nema ništa sa njenom mačem. Znači imamo ženu, ona se udala za čovjeka. Ta žena ima oca i taj se otac oženio drugom ženom. Ta druga žena toj ženi je mačeha. Njen muž nema ništa sa tom mačehom. Da, da je to njena majka, to bi bila njemu znači punica i svakako da bi on njoj bio trajni mahrem. Ali ovo se radi o drugoj ženi koja nema nikakve veze sa njegovom suprugom, a kakve veze onda ima sa znači, njenim čovjekom. Tako da, znači, muž od ženi nije, nije mahrem njenoj mačehi to su to su bila pitanja koja smo pripremili za ovu 40 75. emisiju molimo Allah subhanahu wa ta taala da nas učini na putu istini molimo Allah subhanahu wa ta taala da budemo milostivi na sudnjem danu molimo Allah subhanahu wa ta taala da nam olakša polaganje računa da nam podari korisno za nje. Na kraju, subhaneke allahumma bihamdike ashhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik